Ovo je najljepši advent u Evropi. Vrijeme je darivanja, a kroz tjedan dobici rastu sve više. Uz bogatu bingo igru ponedjeljkom i sjajnu sedmicu u srijedom i subotom, petkom vas čeka veliki euro jackpot, a za kraj ne zaboravite ni šesticu u nedjelju. Uz mnoge prilike za sreću, pregršti dobitaka za godinu ljepšu. Drage osobe, darujte srećkom, jer njihov osmijeh uz dobitak vrijedi više. Sreća nek vas prati. I zdravlje nek vas služi. I neka se usput osmijehne i neka lova. Neka vam je sretan Božić i godina nova. Ho, ho, ho. Hrvatska lutrija. Više od igre.